Seniori do 89 kila, drugo mjesto Marko Žalin i prvo mjesto Miroslav Drvić. Pero! Iste sezonci. Seniori plus 94 kg, treće mjesto Branimir Lokner, treće mjesto Robert Krčelić, drugo mjesto Dino Trešnjić i prvo mjesto Jure Drlje. Do podjele medalja. Branko Fibinger neka dođe do podjele medalja. Sljedeća borba Lucija Bilovar, Gloria Drekvić.
medalja za juniore i seniore K1, sve što je do sada završeno. Dobro, ali još su Gaj i Pero, ne? To ćemo još snimiti. Od studija i sličemo dolje. Slikat ćemo, da, samo kad on njih dvojica završe. Aha, ok. Onda ću poslati Silviju nek ide slikat.